Lijep pozdrav. Realni sektor trpi posljedice zbog širenja koronavirusa. Vlada dovršava mjere i model kako bi se što manje osjetile. U kojim su sektorima ugrožena radna mjesta? Kakvu ulogu mogu odigrati banke u kriznoj situaciji? A kad pandemija prođe, virus se primiri, koliko će vremena trebati da se turistički kotač ponovno zavrti? Gosti večerašnjeg Otvorenog su Darko Horvat, ministar gospodarstva, poduzetništva i obrta. Dobar večer. Gari Cappelli, ministar turizma. Dobar večer. Luka Burilović, predsjednik Hrvatske gospodarske komore. Dobar večer. Te Davor Majetić, glavni direktor Hrvatske udruge poslodavaca. Dobar večer. Uvodnu je priču pripremila Ana Zadro. Turistički sektor u Hrvatskoj trenutačno čeka i strepi. Otkazuju se skupovi, konferencije, aranžmani, hoteli se zatvaraju. U prvih 10 dana ožujka bilježi se pad dolazaka i noćenja turista u odnosu na prošlu godinu od čak 30%, najveći u novijoj povijesti. Ovo je izvanredna situacija. Mi isto tako očekujemo da će najmanje pola biti stornirano. Ako drugi dio sezone pođe u redu ili recimo ako od prvi, mi smo mislili od prvi šesto kako bude sve išlo normalno, da će to biti super. Poslodavci u turizmu odgađaju zapošljavanje sezonskih radnika, očuvanje postojećih radnih mjesta postaje ključno. Ako budemo prisiljeni davati otkaze jer nećemo moći preživjeti, to će biti najgori scenarij. Jer jako teško je naći ljude koji imaju iskustvo, koji imaju znanje. Hrvatski izvoznici također na mukama. Čak polovina žive stoke i junećeg mesa s ove križevačke farme još donedavno izvozila se u Libanon i Italiju. 25% smo izvozili kroz meso u milanski takozvani rez, to je butik roba, najbolja roba koju u Hrvatskoj ima. Nažalost, to je sad sve stalo, no međutim, trenutak je takav, mi smo na to uvijek spremni, no međutim, da će šteta biti, sigurno će biti, ali od njima sada trenutno ne razmišljamo, nego razmišljamo o tome kako da održimo proizvodnju. Pati i drvoprerađivačka industrija koja na godinu izveze robu vrijednu 14 milijardi kuna. Mi imamo 6 kontejnera naručenih koji stoje kod nas na skladištu i ne možemo isporučiti. Mi ne možemo niti dobaviti robu, niti našu robu isporučivati van. Pogotovo su pogođeni svi naši proizvođači iz Gorskog Kotra koji rade s Italijom. To traje već duže dana. Ova situacija, smatraju proizvođači, mogla bi biti i prilika za više posla na domaćem tržištu. Ne moraju svi parketi, prozori, vrata ići u izvoz i namještaj. Sve ono što država kupuje, sada bi taj regule javne nabave trebale malo olabaviti u tom slučaju. Tu je problem proizvodnje peleta. Mi smo 90% izvozili pelet na strana tržišta. To bi moglo sve potrošiti u HEP-ovim elektranama ovdje. I poljoprivrednici traže hitne mjere. Proizvodnja hrane, poručuju, trebala bi biti strateški interes svake države, a Hrvatska je može proizvesti dovoljno za sve svoje stanovnike. Smatramo da ne treba paničariti, već da je potrebno prije svega svu našu hrvatsku robu staviti na hrvatsko tržište. Pobrinuti se da se više napune i robne rezerve prije svega. Možda ova situacija će pokrenuti neke proizvodnje zbog smanjenja uvoza, od kojeg i onako sve više i više patimo. Uvoz robe u ovom je trenutku uvelike otežan. 84% tvrtki iz djelatnosti prijevoza i skladištenja zbog koronavirusa bilježi štetu do pola milijuna kuna. Kamionski promet ne smije stati. Nažalost, svi bi bili kruha gladni da oni stanu. Znači, sve što imate na policama, u dućanima, to sve vozači kamiona moraju dopremiti. Iz Njemačke, iz Austrije, iz Italije, od svukud treba dopremiti do Hrvatske. Problem je, ističu, i što se vozači stavljaju u samoizolaciju čim uđu u Hrvatsku, umjesto da nastave voziti. Tamo su stalno u kamion. Znači, njemu nije to nekakva situacija na koju on nije navikao. I možda je čak i bolje ovo. Znači, kad si odradio, idi odspavaj, natovari, idi dalje. Tri tjedna. A onda mu dajmo taj odmor, dajmo to, ali velim, premalo je vozača da bismo mogli si dozvoliti taj luksus, ali ljudi moraju i zarađivati. Velik su uteg i krediti. Da bi opstali i zadržali likvidnost i radnike, poduzetnici od banaka i vlade traže odgodu njihova plaćanja. Sve što smo planirali, to je storno. Planirali smo, napravit ćemo ovu godinu ovo, ono. Jednostavno više ne možemo to planirati, nego moramo gledati kako preživjeti. A nije lako. I neće biti lako.
Pomoć očekuju i od lokalne samouprave. Onaj segment davanja na koje grad i općina, odnosno županija, može utjecati, poput, ne znam, najma poslovnog prostora, zakupa javne površine, koncesijskih odobrenja, poreza na potrošnju. Dakle, to su neki elementi na koje može grad utjecati i to ćemo učiniti već narednih dana. Grad Dubrovnik je bio financijski odgovoran i prije, pa će biti i nakon, tako da neće Dubrovnik biti na aparatima. Dubrovnik spremno očekuje krizu, kao što je uvijek su stari Dubrovčani držali malo sa strane. Tako i mi držimo sa strane i čuvamo za teška vremena. Kakve će uistinu biti posljedice, teško je i zamisliti. Jer nije pogođena samo Hrvatska, nego cijeli svijet. Poštovani gledatelji, na Facebook stranici Otvorenog postavili smo vam pitanje: koje bi mjere prema vašem mišljenju vlada hitno trebala poduzeti da spasi gospodarstvo i turističku djelatnost? Neke od vaših komentara objavit ćemo u samoj završnici emisije. Ministre Horvat, prije nego se uhvatimo mjera kojima vlada želi pomoći gospodarstvu, pa ćemo ih potanko pokušati izanalizirati, tko je sada u najvećem problemu osim turizma i prijevoznika? Gdje u svemu vidite izvoznike, a možda uskoro i obrtnika ako dođe do zatvaranja tih manjih djelatnosti? Pa ja već jedno duže vrijeme komuniciram da u segmentu turizma i u segmentu prijevoza mi već danas trpimo određene utjecaj koronavirusa na volumen takve aktivnosti. Ali ono što me u ovom trenutku brine, ne samo da se ne potencira, već se uopće zapostavlja utjecaj koronavirusa na prerađivačku industriju, na samu proizvodnju, a samim time i na izvoz. Mi u segmentu mjera koje ćemo staviti sutra na stol vladi u njeno donošenje, idemo sa jednim vrlo širokim spektrom mjera, gdje ćemo pokušati u prvom ovom setu mjera zahvatiti i osigurati likvidnost, dati priliku zadržavanju radnih mjesta, zaustaviti kreditne obveze i fizičkim i pravnim osobama, a nakon toga u drugoj ili trećoj iteraciji i srednjoročno i dugoročno osigurati da se što prije hrvatsko gospodarstvo vrati na one pozicije koje je imalo u 9., 10., 11. mjesecu prošle godine. Jasno. Ministre Cappelli, evo, od predsezone neće biti previše. Sve su oči uprte u tu glavnu sezonu. Pitanje je naravno što će biti, kako stojimo s bookingom? Može li se uopće govoriti o kategoriji bookinga u ovim trenucima? Pa ne, ja, naravno, mi smo do možda prije mjesec dana, prije 15 dana mogli govoriti o nekakvom početku dobrom sezone gdje su podaci bili definitivno dobri i jaki. Britansko tržište, recimo, imalo 15% više, američko i tako dalje. Međutim, sad je jedna nova stranica se okrenula koju, naravno, niko nije htio. Međutim, ona je tu, moramo biti svjesni. I mi danas možda imamo negdje oko 500 turista koji se još nalaze u Hrvatskoj, koji su u odlasku. U subotu ih je bilo negdje preko 2000, ali to je to. Naravno, sa svim ovim mjerama u cijeloj Europi i svijetu, jasno je da praktički hoteli su zatvoreni, privatni smještaj, sve skupa nema tih podataka. Ne možemo govoriti o bookingu, govorimo o sigurnosti onih turista koji su još tu, da protekne sve kako treba dok ne odu iz Hrvatske. Mi u prva tri mjeseca inače ostvarujemo negdje oko 5% sveukupnog i fizičkog, ali i novčanog, ako možemo reći, u prihodima, u smislu prihoda cjelokupnih koji se ostvaraju na razini cijele godine. U drugom kvartalu, dakle, kad gledamo ovaj dosta već jači onda dio, taj četvrti, peti i šesti mjesec ostvaruje negdje oko 22% prihoda i on je itekako, naravno, važan. Tu se negdje kreće početak ono godine u pravom smislu. Glavni je taj dio špice sezone, dakle 7., 8., 9. mjesec, koji ostvaruje 65% cjelokupnog prometa, dakle od ukupnog prometa Republici Hrvatskoj, 9% je zadnji kvartal, dakle četvrti. Dakle, najveće očekivanje dalje će ostati u ta tri mjeseca. Zato ta tri mjeseca se najviše ostvaruje i fizički, kažem, ali i financijski dio. Što je bitno, tu je onaj veliki broj kapaciteta, recimo, što mi imamo, a to je nesrazmjer, ali na neki način 60% kapaciteta nam je u obiteljskom smještaju, a on ostvaruje u 7. mjesecu 43% i u 8. mjesecu 43% svih prihoda. Dakle,
Tu je vrlo jasna slika gdje je šta je najbitnije. Prosjek je 75 dana popunjenosti. Dakle, nama itekako je važno da uspijemo 7. i 8. mjesec odraditi koliko toliko. A može li se uopće šta predvidjeti za 7. i 8. Pa teško mjesec? Je bilo šta predvidjeti. Mi nemamo otkaza tog 7. i 8. mjeseca. Ne. Nema novih rezervacija, nema novog bookinga, ali nema otkaza. To je jedna dobra za sad stvar, još uvijek nema otkaza. Naravno da su neke agencije, veliki tur operatori kao što je tu i neki slični već otkazivali. Tako da, kažem, ovih prvi 3 mjeseca mi smo ostvarili još nekakve rezultate. Kažem, to je nekih prošle godine, prva 3 mjeseca je bilo 480 miliona ostvareno prihoda. Ove godine, naravno, bit će 30% manje u ta 3 mjeseca. I naravno, onda raste kasnije. Prvih 6 mjeseci vam je negdje oko 2.700.000.000 eura prihoda i to je tih 27%. I naravno da taj dio sezone, to jest godine, će biti na neki način praktički izgubljen. I mi idemo dakle u tu drugu fazu, 7., 8., 9., gdje ćemo pokušati do kraja godine ostvariti. Tako da moramo biti svjesni, moramo biti realni. Međutim, naravno, sa svim ovim mjerama i svim ovim što ćemo i večeras razgovarati, što se očekuje, mislim da je to ipak, da ćemo na neki način uspjeti amortizirati, ako možemo reći. Dođemo za nekoliko minuta na te mjere. Gospodine Buriloviću, vi ste u stalnom kontaktu s članovima Hrvatske gospodarske komore. Na što vas vaši članovi posebno upozoravaju? Što im je u ovom trenutku najveći problem? Postoje li već nekakvi financijski pokazatelji koji govore kakve je posljedice već do sada ova zaraza koronavirusom ostavila na hrvatsko gospodarstvo? Da, dakle, mi smo svakodnevno praktički iz sata u sat, recimo moj call center, i sad su ljudi tamo, jer danas je samo došlo oko 200-250 pitanja gospodarstvenika i mi to pokušavamo sublimirati i od toga napraviti jedan prijedlog koji odmah šaljamo prema i radnoj skupini, koja danas je objedinila sve prijedloge, naravno i prema nacionalnom stožeru. Ima raznih pitanja svakodnevnih iz raznih sektora. Naprimjer, dakle, što je ključno? Pa evo, recimo, možda danas jedan od većih je problema. Govorili smo o problemima u transportu, opskrba, oko problema gdje se oni žale da već ima problem, recimo, lokalna razina. Postoji ta nekoordiniranost između lokalne razine stožera i nacionalne. Oni sami parcijalno donose rješenja o radnom vremenu i odmah stvaraju probleme u logistici. Dakako da smo to uputili i već očekujemo, mislim da je donešena odluka sutra da se to centralizira sa jedne razine ide, jer je upravo to problem, kao što sam rekao, prema logistici i ovome što je ministar rekao. Ja mogu samo reći nekoliko stvari osim turizma koji je dakako... Zašto turizam? Pa on nam je prevažan, imamo 20% BDP-a je upravo turizam, pa smo svi nekako imamo prema turizmu najviše straha što će se dogoditi. Imamo dakako transport. Prije svega govorimo o cestovnom, to sam već rekao, i zračnom transportu. Ali imamo ove sektore ili podsektore od poljoprivrede, dakle drvna industrija, pa sad već i ribarstvo. Pa imamo farmaceutska industrija. Teško im je dolaziti do svih onih elemenata koje naručuju iz inozemstva. Pa zdravstveni turizam, stomatološke ambulante. Pa imamo već polako i sportska industrija, ta događanja, kulturna, gdje se to sve otkazuje. Zapravo je već ušlo u sve pore gospodarstva. Pa, ja moram reći, dakle, upravo to, ne samo kad govorimo o gospodarstvu, nego polako ulazi u sve pore društva. Da. Tako da problemi očito postoje već sad u svim segmentima. Jasno, gospodine Majetiću, i vi ste non stop na sastancima, članovima Hrvatske udruge poslodavaca, na sastancima ste u vladi s ministrima. Na što se žale vaše članice? Što im je najveći problem? Zapravo me zanima, vlada li već među njima pomalo panika zbog neizvjesnosti što donosi sljedeći tjedan, a nadajmo se ne i sljedeći mjesec? Pa, apsolutno. Znači, mi smo svjedoci svakog dana se nešto dešava. I gasimo neki požar. Evo, sad smo imali, evo, kao gospodin, što je rekao gospodin Brlović, imali smo problem s transportom, da se stvari propušu. Malo Slovenija, malo susjedi, malo pitanje vozača. Znači, svaki dan se nešto dešava, nitko ne zna šta će biti sutra. Ono što svi znamo i ono što je sigurno, definitivno nema grane koja neće imati posljedice korone. Neke imaju već sada, neke osjećaju, anticipiraju i tu naravno velika je nervoza jer ne znamo šta će biti sutra. Svi očekuju neke drastične mjere koje se najavljuju stožeru da će biti još više restrikcije oko i
ajmo reći, otvaranja nekakvih objekata, od kretanja ljudi, znači da će biti još manje poslovne aktivnosti. I naravno da tu najveći dio, naročito malih i srednjih tvrtki koje jesu dio, najveći dio hrvatskog gospodarstva, kada im prestane poslovna aktivnost, kada nemaju prihode, ostaje pitanje kako platiti prvo ono što nas sve brine, plaće radnicima, kako zadržati radnu snagu da ljudi ne idu na burzu, a nakon toga naravno pitanje likvidnosti i onih svih obaveza koje oni imaju svaki dan, od nameta, parafiskalnih, od poreza treba platiti državi i od naravno rata kredita, su svi naravno u nekim kreditima i imaju financiranje likvidnosti preko komercijalnih banaka. Znači, to su sve brige koje poslodavci imaju. Mi smo izašli iz krize prije 5-6 godina. Svi se dobro sjećamo kako je bilo zadnje krize i svi su naravno jako, jako nervozni, zabrinuti. A naročito nas ono što svi znamo, da ne znamo šta će biti sutra. Možemo gledati druge zemlje, znamo da se stvari mogu vrlo brzo drastično pokvariti, da može doći do još novih restrikcija i sad tu pokušavamo kroz ove sve naše sastanke koje su stalno, jer se stalno nešto novo dešava, prije svega dati uvjetno rečeno nekako i ove mjere koje idu sutra uvjerenje poslodavcima da se brinemo, znači prije svega vlada i naše udruženja, da poslodavci sačuvaju prvo radna mjesta, da radnici će imati za plaće kakve takve, dok ne prođe taj pik koji očekujemo da će biti 2-3 mjeseca kada će doći možda do nekakvog zatvaranja nekih djelatnosti i da ćemo naravno zajedno sa državom i sa bankama, financijskim sektorom pratiti zapravo izlazak iz te krize, jer naravno gospodarstvo će trebati barem 12 mjeseci da popegla efekte krize. Ako ne više, recimo turistička sezona, ako nam krene u 7. mjesecu, turističke kuće će čak za 15 mjeseci imati povratak nakon pune sezone sljedeće godine, ako ne bude, ne daj Bože, nekakvog sličnog incidenta. Gospodine Buriloviću, gospodine Majetiću, ono što nas, obične građane, najviše zanima jest koliko Hrvatska može biti samodostatna, a ciljam zapravo na te kanale opskrbe, na dobavu sirovine, naravno i ambalaže, mora se sve to negdje upakirati, u slučaju da dođe do kompletnog zatvaranja granica, nemogućnosti robne razmjene, koliko mi možemo izdržati ovako sami? Kakve zalihe imamo? Kakve zalihe imaju proizvođači? Pa ćemo vidjeti možda i robne zalihe. Ovih dana se često, pa i u vašem prilogu vi ste to napomenuli, da je ova kriza, dakle ova nevolja koja nas je zadesila, možda i prilika. Dakako, možda samo dvije rečenice. Dakle, pogledajte što se događalo u svijetu u zadnje vrijeme. U trčanju za profitom, puno je država svoje proizvodnje izmjestilo negdje na istok, gdje je jeftinije, dakle kako bi ostvarili veće profite. A sad vidimo koliko je potrebno da upravo one strateške industrije, kao što je prehrambena industrija, kao što je, ne znam, voda, energenti, da ne nabrajam, vrlo važno da imate vlastitu proizvodnju. Ovo je sad upravo prilika da kako, da kroz ove probleme koje imamo i kroz tranzit, dakle, odnosno transport, logistiku, da se više da naglasak na hrvatsku proizvodnju. Dakle, da se one probleme koje imamo u opskrbi trgovačkih lanaca sada okrenemo jačoj hrvatskoj proizvodnji koja može biti u nekim segmentima samodostatna i da se posvetimo upravo jer hrvatski proizvodi su, opet ću naglasiti, vrlo kvalitetni i sada bi tome stvarno morali dati na većem značaju. Koliko se mi u ovom trenutku možemo upravo osloniti na tu domaću proizvodnju ili recimo u nekom brzom vremenu je pokušati podignuti? Pa mislim da je za gledatelj jako važno reći sljedeće. Mi smo se pripremili za turističku sezonu. Tako da su naše skladišta relativno puna za sezonu, ne za koronu. Ali evo, sad ćemo iskoristiti. Tako da možemo reći svim gledateljima koji nas gledaju da sigurno imamo dostatnosti robe, hrane, svega onoga što sada se čini kao da ih neće biti za sljedećih 5-6 mjeseci minimalno. Naravno, u hodu se dešavaju stvari kako mi nadimo neku proizvodnju koja će nam trebati pojačano. Recimo, antiseptike. Nama sad radimo analizu i rade se već dogovori kako neke tvornice koje su radile alkohol to ponovo kreću raditi da bi mogli stvari koje nam možda koje će nedostati da možemo nadoknaditi. Znači, u hodu se preustrojavamo, ali ono što je sigurno, mi smo samodostatni u smislu naših rezervi i skladišta što imamo sada. Sigurno za 5-6 mjeseci neće biti nedostatka hrane, osnovnih potrepština, da ne bude straha od naših gledatelja da ćemo ostati gladni ili, ne daj Bože, bez nekih osnovnih potrepština. Jedan primjer. Kratko, dakle, pa će ministar. Hrvatski zavod za transfuzijsku medicinu. Bilo je govora da li nam je potreban, sad nam je i tekako potreban. Sad imaju proizvodnju bez koje bi teško mogli se zamisliti neki proizvodi koji su potrebni za upravo ove zdravstvene potrebe. Dakle, evo vidite koliko u nekim
teškim vremenima je dobro da smo neke institucije, odnosno neke tvrtke ostavili. Evo, ovo sa strane poslodavaca djeluje umiruće, barem kad govore o svojim skladišnim rezervama. Država, robne zalihe, koliko se tu može intervenirati, koliko dugo se tu može intervenirati? Pa evo, na samom početku ja bih bio sretan i zadovoljan da Hrvatska danas ima svoj imunološki zavod kakav je imala Jugoslavija 80-ih. Siguran sam da bismo mi danas u proizvodnji cjepiva i nekih drugih preparata koji su danas potrebiti hrvatskom, a i europskom tržištu mogli proizvoditi u institucijama ili institutima takve vrste. Slažem se sa kolegom Majetićem, dakle mi smo u dnevnoj komunikaciji i ova jedna vrlo široka međuresorna radna skupina vrlo kvalitetno pripremila je prvi set mjera s kojima ćemo izaći sutra i pred hrvatsku javnost, pred hrvatske poduzetnike, ali i dati ingerenciju, odnosno alat vladi resornim ministrima, da u trenucima određenog neregularnog ponašanja i špekulacija na tržištu pravodobno i efikasno interveniraju. Što je osnovna nit vodilja tih mjera? Dozvolite samo da navedem tri vrlo bitne odluke vlade da hrvatska javnost i svi oni koji će se jednog dana usuditi, protiviti se tim odlukama, znaju da ih očekuju sankcije. Dakle, vlada je donijela odluku kojom je spriječila divljanje cijena na maloprodajnom tržištu. Isto tako, svi oni proizvodi koji će u jednom trenutku doći do jedne granice sigurne opskrbe. Dakle, hrvatska vlada danas ima alat, odnosno ministar gospodarstva može odlukama spriječiti izvoz određenih roba s tržišta Republike Hrvatske. Isto tako, mi ćemo sutra na sjednici vlade donijeti jednu odluku, opet kao alat, Ministarstvu gospodarstva, gdje će robne rezerve ili robne zalihe, prvenstveno one strateške artikle iz tih zaliha, moći nabavljati mimo zakona o javnoj nabavi, dakle interventno. Isto tako, prema riječima logističkih centara i prema riječima velikih ali i malih trgovaca, mi u ovom trenutku imamo samo dostatnost u robi, one široke potrošnje, možda ne ovako optimistično 6 mjeseci, ali u ovom trenutku opskrba u sljedeća 2 mjeseca je sigurna bez aktivacije strateških robnih rezervi. Mm-hmm. Mi u ovom trenutku na različitim lokacijama unutar Republike Hrvatske imamo samo dostatnost za još mjesec dana. Dakle, ako govorimo o sigurnoj opskrbi tržišta Republike Hrvatske, onda u sljedeća 3 mjeseca ne bi trebali imati bilo kakvih briga. Ako se ne varam, odgoda plaćanja nekako je zajednički nazivnik za mjere koje se pripremaju u turističkoj djelatnosti i to po modelu 3+3. Možete li nam malo pojasniti što će se događati? I zapravo me zanima koliko će se te mjere razlikovati za hotelijere i recimo za male iznajmljivače i one koji se bave nekakvim turističkim uslugama. Dobro, evo, u sklopu tih mjera sutra će se i taj dio turističkih, ako možemo reći, segmenata isto sagledavati, donijeti neke odluke. Jedna od tih je, dakle, boravišna pristojba, koja pogotovo, recimo, kad govorite o malim, kojih ima preko 100.000 iznajmljivača, dakle, oni imaju paušal koji plaćaju u 3 rate, dakle, do 31.7., 31.8. i onda u 9. mjesecu zadnja rata. Dakle, taj paušal ćemo za sad staviti u odgodu, dakle, da ne moraju u ovom prvom dijelu plaćati, pa ćemo vidjeti kako će se odvijati kompletni taj turistički dio, ako možemo reći šta će biti u 7. ili 8. Temeljem toga ćemo mi te odluke onda mijenjati, ali u svakom slučaju za sad ide odgoda. Druga je odgoda plaćanja članarine. Znate da se isto tako avansno plaća temeljem rezultata prošlogodišnjih, pa se uzima taj segment. Isto tako ide odgoda plaćanja koncesije na turističkom zemljištu u kampovima. Prije kad ste spomenuli ovaj malo dio da se ne zna ko kad može zabraniti kafićima radno vrijeme i tako dalje, taj zakon o radnom vremenu je kroz Ministarstvo turizma. Dakle, mi ćemo sutra isto tako donijeti tu odluku gdje ćemo, dok su ove izvanredne mjere, ako možemo to tako reći, da jedino, dakle, stožer može donijeti izmjenu radnog vremena, to je zabranu ili nešto slično, što je inače... Dakle, nacionalni stožer. Tako je, nacionalni stožer. I da. Tako da će svi morati imati, a ne da jedan grad ima do 3 sata radi i onda ode kilometar dalje, taj radi cijelu noć. Uh-huh.
Dakle, sad će se na razini države stožer će moći nacionalni donositi odluku, jer, kažem, radno vrijeme je bilo na razini Ministarstva turizma koje ga je moglo određivati, to je smanjivati. Dakle, taj dio smo sve pokrili na neki način određeni i ovim odgodama za početak, naravno, ja sam pokrenuo pitanje isto tako sa ministrom financija da vidimo. Međutim, tu moramo razgovarati i to ćemo ovih dana isto tako sa predstavnicima jedinica lokalne samouprave. Radi se o onom paušalnom porezu čiji prihod ide, cijeli prihod ide jedinicama lokalne samouprave, dakle gradovima i općinama. To je onaj paušalni porez koji se plaća po krevetu od 150 nadalje. To moramo se dogovoriti sa jedinicama lokalne samouprave da li se i oni slažu da dođe do odgode isto tako plaćanje, jer oni plaćaju to tromjesečno. Dakle, za sada razmišljate o mjerama koje se svode na odgodu plaćanja. Što bi se trebalo dogoditi da počnete razmišljati o nekim mjerama koje idu u smjeru možda neplaćanja nečega? Pa gledajte, koliko je to izvjesno? Realno, zato smo stavili u mogućnost odluke koje sutra idu na vladu, da ministar može pravilnikom regulirati i to. Dakle, za sad su odgode, za sad su zato ti termini 3+3. Dakle, boravišna pristojba, to ide prvo 3 mjeseca, kad vidimo rezultat toga ili događanja daljnjih, ide eventualno još 3 mjeseca. Tako da su važne te odluke, važno je zbog svega toga da pratimo iz dana u dan i naravno sve ono što ćemo donositi bit će na neki način uravnoteženo, da ne bi bilo za turizam, ne znam, 3 mjeseca, za nešto drugo 4 ili 2 mjeseca. Dakle, to je vrlo važno reći da ćemo imati neke određene kriterije koje smo sagledavali i temeljem tih kriterija će se točno znati ko, koliko i što, ali da su one uravnotežene, ne da se tu iskače, da se radi razlika od kad do kad i koliko. Gospodine Majetiću, gospodine Buriloviću, evo, malo prokomentirajte ove najavljene vladine mjere. Još me sad jedna stvar zanima. Jesu li te mjere dovoljne da sada poslodavci ne počnu masovnije davati otkaze radnicima? Pa evo, može li se to izbjeći, znači, u ovome trenutku? Mi idemo u de facto dva smjera. Kada dođe do pika, ajmo reći, korone, i kada će biti puno aktivnosti zaustavljeno i poslovnih procesa i tvrtki neće raditi, ono što sigurno treba raditi, na tome razgovaramo i sa vladom, i neke će se mjere donesti i takve, da se za one stvari koje mi plaćamo, parafiskalni nameti, neke koncesije, nekakvi zakupi koji nemaju smisla ako mi u tom vremenu ne radimo. Znači, ako mi ne funkcioniramo, ako su uvijek od kuće, nema smisla i tu ne smije biti odgoda nego neplaćanje. Ono što je također važno kad govorimo o radnim mjestima, i za to postoji mjera vlade koja će biti, još samo moramo definirati jasno kriterije, da za te radnike koji će biti kod kuće, da država sufinancira dio plaće. Da li je to minimalna, do minimalne, to je dio na to. O kojem se razgovara. Moramo samo staviti jasne kriterije. Znači, da mi za onaj dio koji će biti najveći pik, nadamo se ne veći od mjesec, dva, kada će biti sve skupa, bit ćemo u kućama i radit će samo ono što mora, moramo da za taj dio troškova koji mi imamo kao poslodavci, a ne može da nam država i lokalna država i cijena država jednostavno oprosti ili ne naplati naše troškove. Plus, naravno, trošak radnika, jer to je naravno najveći izazov kako sačuvati radna mjesta, da ljudi budu kod kuće i imaju plaću iako ne rade, iako poslodavac nema prihode. A sve drugo što ide uz to, da idemo na odgodu, i o tome se također razgovara, da odgađamo i naše financijske obaveze, kredite, i da eventualno, odnosno da za one poduzeća da, koje trebaju kredite, da ti krediti budu jednostavni, jeftini i sa počekom, kao što rekao, minimalno 12 mjeseci, jer nećemo sigurno tako brzo kao gospodarstvo izaći kada je korona prođe. Znači, to su mjere, ajmo vidjeti što se može, ajmo reći, ne platiti ili oprostiti ili ne naplatiti. Kako dati poslodavcima koji su u problemima plaću ili dio plaće za radnika koji će sjediti i neće prihodovati, ne svojom krivicom. I naravno, onaj dio financijski, kako osigurati likvidnost za ona, za poduzeća koja će raditi i koja će, kada prođe onaj pik korone, izlaziti iz krize. Jasno. Kako utjecati zapravo, evo samo jedno pitanje za gospodina Burilovića, pamtim obojicu s ove strane ministra, kako zapravo utjecati na poslodavce da ne počnu masovnije dijeliti otkaze? To je ono čega se obični građani najviše boje. Dakle, od prvog dana, evo tu smo se složili, svi rekli smo da moramo sačuvati radna mjesta i likvidnost tvrtke. To nam je temeljni zadatak. Uz ove mjere koje su danas, što je ministar naglasio, moram se zahvaliti i ministru, ne samo njemu, nego i svim ovim ministrima, ministru financija, ovih resora koji su uključeni u ovaj dio. Moram se zahvaliti vladi što je stvarno na vrijeme krenula sa nizom mjera. Ja ne znam koji je to broj, čak danas je velik dio, ali to su prve mjere
početne mjere. Mi svaki tjedan rekli smo upravo ove udruge ili udruženja koje okupljaju sve članice, dakle od HUP-a, izvoznika, HOK-a, dakle obrtnika, Hrvatske gospodarske komore, ćemo do srede na večer davati mišljenje, odnosno ono što traže naše članice, da bi već u petak mi slali to prema našem udruženju. Ono što želimo reći, dakle, uz odgodu, iz obročnu, beskamatnu plaćanje nekih obveza, rekao je kolega Majetić, razmišlja se o subvencioniranju plaća. Mm-hmm. Dakako, pogotovo za one ugrožene tvrtke koje su u resorima i sektorima koji su najugroženiji, razmišlja se o subvencioniranju, to čine i neke druge države. Vidit ćemo u kojem postotku. Moraju se odrediti, naravno, i kriteriji koje će Ministarstvo gospodarstva i Ministarstvo financija kroz pravilnike odrediti. Danas smo, recimo, razgovarali već, danas je, ako se ne varam, bilo 9 ili 10 tisuća ljudi u samoizolaciji. Koji je status tih ljudi? Dakle, zapravo, onda, da. Oni koji su govore otišli u samoizolaciju, koje nisu dovoljne. Dakle, gledajte, oni koji su otišli u samoizolaciju, govorimo prije svega i o privatnom sektoru i svemu, moramo subvencionirati dio troškova plaće ili čak minimalnu plaću da tim ljudima, a ukoliko dođe do onog koraka dalje, ne daj Bože da ljudi se razbole jer sad su u samoizolaciji, dakle da država snosi 100% troškove te plaće, opet kažem onim sektorima koji su najugroženiji, jer smo upravo danas govorili kakav je status tih ljudi koji su sada se razbolili, da li je to povreda na radu. Dakle, upravo Ministarstvo rada radi i na rješavanju tog problema. Čujmo, ministre, evo odgovor na to. Dakle, evo, prvi set koji je spreman i pripravan, koji ide prema vladi, a nakon toga promptno prema Saboru, je 13 izmjena i dopuna zakona. Riječima kolege Burilovića, to je prvi set mjera. Na tjednoj razini zakoni će se pripremati u svojim izmjenama i dopunama i slati prema Saboru na promptno odlučivanje. S druge strane, ide prema Saboru jedna inicijativa gdje se u jednoj izvanrednoj situaciji može dati ingerencija vladi da promijeni određeni zakon bez saborske procedure, pa da se onda naknadnim postupkom odradi implementacija predmetne uredbe sa zakonskom snagom u konstrukt zakona. Mi smo pripremili dva skupa takvih mjera. Dakle, prvi set mjera koji je, ili za koje je potrebna izmjena ili dopuna zakonodavnog okvira i drugi set mjera koje institucije donose na svojim upravnim vijećima ili resorni ministri svojim odlukama. Mi ćemo već kroz sutrašnji dan osposobiti financijske institucije države, Hrvatsku banku za obnovu i razvitak, Hrvatsku agenciju za malo gospodarstvo i poslovne banke kroz otpuštanje određenog dijela rezervi odlukom Hrvatske narodne banke, tako da će se već tokom sutrašnjeg dana na tržištu kapitala u Republici Hrvatskoj naći jedna velika količina likvidnih sredstava i već od srijede jutra moći će se aplicirati u određenom iznosu po određenim kriterijama za takvu vrstu. Možemo li biti malo konkretniji oko tih kriterija? Ko će zapravo potpasti pod sve te mjere? Što će se ocjenjivati da bi neko dobio takvu vrstu pomoći? Dakle, danas, evo, ovu večer, još je prerano formalizirati sveukupni set kriterija. Oni će se usklađivati do sutrašnje sjednice užega kabineta. Dakle, svi oni sektori koji će se evidentno naći i biti pogođeni utjecajem koronavirusa, svi oni poduzetnici kojima će drastično padati prihodi, svi oni poduzetnici koji neće kroz svoju likvidnost ili vlastitu akumulaciju moći isplaćivati plaće, svi će oni biti u jednom setu poduzetnika koji će moći aplicirati za, govorimo gotovo, preko milijarde kuna koje će u prvom setu biti stavljena na raspolaganje. S druge strane, dakle, u osiguranju transfera roba prioritetno. Dakle, ne samo da nam je bitan izvoz, bitan nam je i uvoz, jer mi u ovom trenutku ne uvozimo samo gotove proizvode kojima punimo police u robom široke potrošnje ili nekim drugim proizvodima, već nam je bitna sirovina kako bismo promptno mogli osigurati sve potrebne artikle koji u ovom trenutku trebaju da bi se učinak koronavirusa ublažio ili umanjio. S druge strane, riječima kolege Burilovića, ovo je jedna dobra prilika i mi smo dio prerađivačke industrije već transformirali u proizvodnju zaštitnih maskica, dezinfekcijskih sredstava i inih drugih proizvoda koji se u ovom trenutku masovno koriste
u širokoj potrošnji. Ministre Cappelli, zapravo poslodavci u turizmu su sada u problemu kako organizirati radnu snagu. Koga držati, koga ne. A imamo tu i posebnu kategoriju ljudi u turizmu, nekakvih 5 ili 6 tisuća ljudi u kategoriji stalni sezonac. Što će biti s njima? Dobro, ono što smo sad razgovarali, dakle, moratoriji, porezi, porez na dobit, doprinosi i tako dalje. Drugi dio ovaj, dakle, radne snage koja stalni sezonac, konkretno to što me pitate, njih je, mi se čini, u Hrvatskoj negdje oko 5 tisuća, ako se ne varam, da, u ovom trenutku. Dakle, za to smo isto tako ide ta odluka. Oni, recimo, su sad trebali biti opet povučeni od strane poslodavca da započnu opet raditi termin ono 6+6. Mi idemo s odlukom, dakle, da oni mogu ostati dalje u tom segmentu stalni sezonac i dobivati dalje ono što dobivaju, a da nisu kod poslodavca. Ne treba ga povući, može ostati dalje u tom vakumu, ako možemo to tako reći, sljedeći još mjesec, dva ili tri, ovisno potreba, a i dalje mu se tretira da je stalni sezonac. Dakle, on nije izgubljen, svih tih 5 tisuća, ako jednim dijelom ili svi čak još nisu kod poslodavca, i dalje imaju ista prava kao što su imali bez obzira što je taj rok prošao. Što se tiče sezonaca, onaj dio koji su povukli, isto tako kroz ove mjere, kažem, će i oni dobivati, dakle, temeljem kriterija, isto tako pravo na 100% onog minimalnog osobnog dohotka, i to smo se jako dobro i danas dogovarali u Ministarstvu turizma zajedno s ministrom Aladrovićem, i taj dio je dogovoren. Dakle, što se tiče stalnog sezonca, mislim da negdje oko 11,5 miliona će biti sredstava plasirano za ovih mjesec, dva ili tri, koliko bude to potrebito. I na neki način, recimo, hibernetizirano, ako možemo tako reći, do nekog 1.5. ova radna snaga koja je, i kroz ove mjere mislim da ćemo jedan veliki dio toga zadržati. Isto tako smo razgovarali o tome, još do sutra ćemo vidjeti da li da u ovom trenutku prekinemo ovaj dio strane radne snage koja u ovom trenutku, dakle, kvote koja u ovom trenutku nije ni potrebita na određeni način, govorimo o turizmu, i da iskoristimo trenutak, možda ako to krene 1.5. ili 1.6. naročito, ne prije 1.6. da iskoristimo onda zbilja svu radnu snagu koja u ovom trenutku će biti na tržištu, hrvatsku radnu snagu, najkvalitetniju. I moramo biti svjesni da jedan dio radne snage, kao što vidimo po podacima, nam se vraća iz inozemstva zato što tamo dobivaju otkaze, tamo isto tako gube posao, dolaze u Hrvatsku, i mislim da je trenutak da im damo signal da će oni biti prioritet svega toga, i na taj način sa svima dionicima u turizmu razgovaramo vrlo otvorno i jasno, i mislim da smo u tome svemu svi zajedno mi, a nema mi i vi ili neko treći. I mislim da je tu vlada i premijer dokazala da i u ovim trenucima, gdje nakon svih nedaća što su nas zahvatila ovu vladu, dokazala da ima jednu vrlo ozbiljnu, kvalitetan pristup i ovoj situaciji koja nemamo iskustva da bi znali kako i što dalje. Gospodine Buriliću, fokusiramo se malo na male obrtnike. Oni imaju problema u poslovanju i mimo ove krize izazvane korona virusom. U slučaju da dođe do zatvaranja obrta privremenog, naravno, a pitaću vas, naravno, kad možemo očekivati tu mjeru, što će se zapravo s njima dogoditi? Koliko oni mogu preživjeti? Dakle, oni jesu najranjiviji i oni spadaju u onaj početni dio koji smo govorili uz ova dva velika sektora, transport, turizam. To su ovi podsektori, rekao bih. Pa, recimo, zaboravio sam reći, imamo, ministre, preko 2000 turističkih agencija, 2100, čini mi se, sa ne znam koliko tisuća zaposlenih. Dakle, i oni su sad isto u velike probleme. Oni imaju po nekoliko ljudi zaposlenih. To su upravo tvrtke, rekli ste obrtnici, ali i male. Da, i malo poduzetništvo, jasno. Tako je, malo poduzetništvo. Mikro i male tvrtke su sada najranjivije, i dakako da se upravo o njima razmišlja kako njima prije svega pomoći. Što konkretnije, što... Dakle, ja sam sad spominjao čak i ovo subvencioniranje plaća, da ne zatvaraju tvrtke, da prebrode ovih još, teško je reći koliko, ali... Ne znamo koliko će to trajati. Ja osobno mislim da će taj vrhunac negdje ići do Uskrsa, a onda da možemo očekivati i pad novo zaraženih, a samim tim i početak, a recimo, bare se nadamo, kraja ove
agonije koja je vezana za krizu. Jasno. Ministre, kada možemo očekivati odluku o zatvaranju svega što nema veze sa prodajom osnovnih životnih potrepština poput hrane i lijekova? Što bi se na epidemiološkom planu trebalo dogoditi? Pretpostavljam da su u nacionalnom stožeru o tome itekako razmišljali. Možemo li to već očekivati tijekom ovog tjedna? Dakle, mi smo davnih dana odlučili se u segment takvih odluka ne miješati. Dakle, politika o tome neće donositi odluku. To je odluka stožera civilne zaštite u kojem sjede ili participiraju infektolozi, epidemiolozi. Kad oni donesu odluku i stvore potrebu da i na takav korak, ja sam se akcije. Toliko toga što nije i ne sudi u jedno društveno ponašanje u ovakvoj situaciji je danas i kroz medije i kroz sveukupni životni dan u komunikaciji prisutno kao stvaratelj nečeg što ili za što u stvari nema mjesta. Prvo, sustav opskrbe funkcionira. U ovom trenutku potrebe stvarati nekakvih enormnih zaliha nema nikakve potrebe. Set 50-ak najčešće kupovanih proizvoda je na lageru, na stoku, na skladištima. I WC papir. Robne rezerve su spremne i u trenutku kad se stvori potreba aktivacije, sva će se ta roba naći na policama. S druge strane, ingerencija i vertikala zapovijedanja od stožera prema regionalnoj upravi i samoupravi mora se poštivati. Nemojmo stvarati konfuzne situacije u kojima stožer na nivou Republike Hrvatske donosi odluke, a lokalna zajednica ih ne poštuje i nastvara preduvjete da bi se transfer roba, a dijelom i putnika, normalizirao ili događa. Moramo uskoro ići na naše Facebook komentare, no prijavili ste se dvije rečenice. Samo jedna, ono što je dosta važno. Elastičnost hrvatskog gospodarstva nije velika. I zato su važno i brzina ovih mjera koje donosi vlada, koje su na vrijeme. Znači, mi danas smo još uvijek u prevenciji, nismo u liječenju. I zato je važno da krenemo s prvim mjerama i da damo do znanja i radnicima i poslodavcima da će se biti osigurana sredstva i za likvidnost i za plaće i da nema potrebe otpuštati radnike i da smo svjesni problema. I to je bitno, zato su bitne ove prve mjere i odmah reagirati da bi se jasno dala poruka. I ono što je najvažnije, ovo što je ministar Hovo rekao, da to ide iz jednog mjesta, da su te informacije točne, a ne da ljudi pretpostavljaju ili da sami improviziraju. Poštovani gledatelji, na Facebook stranici Otvorenog smo vam postavili pitanje koje bi mjere prema vašem mišljenju vlada hitno trebala poduzeti da spasi gospodarstvo i turističku djelatnost. E pa čujmo neke od vaših komentara. Mirko Grbac, otpustite uhljebe, smanjite trošak države, smanjite porezno opterećenje industriji, reorganizirajte poljoprivredu i stočarstvo tako da imamo domaću hranu. Stjepan Dasović, sami smo si krivi što smo dopustili da turizam naraste na ogromnih 20% BDP-a. Trenutno vlada ne može učiniti ništa oko toga. Druge sektore gospodarstva može donekle stabilizirati olakšicama i poticajnim mjerama. Velika ovisnost gospodarstva neke države o samo jednom sektoru prije ili kasnije uzrokuje krah. Države koje imaju takva gospodarstva nazivaju se banana državama. Mislim da to dovoljno govori o stanju današnje Hrvatske. Rajko Bocun, vjerujem Plenkoviću i HDZ-ovoj vladi. HDZ nas je vodio odlično u ratu. Ne sumnjam da nas neće voditi odlučno i u miru. Sve pohvale za ono što su do sada napravili u borbi protiv korone. Raul Živolić, odgoditi rate za kredite, struju, vodu, plin, komunalne naknade. Ljudi dobivaju otkaze ili su doma neplaćeno. Anela Kovačev, banke trebaju građanima kao u Italiji stopirati rate za kredite dok traje pandemija i trebaju se stopirati režije, bar to srednje i malo poduzetništvo treba biti financirano od velikih poreznih obveznika, to jest trebaju im omogućiti pozajmice bez kamata. Bez solidarnosti nema nikom više života. Tko ima, treba pomoći onom koji nema i kraj priče. A svi zajedno moraju se ponašati odgovorno i slušati upute. Duško Lungo Polovina, trenutni višak koji se pojavio u trgovini od 45% obvezno raspodijeliti u proračunske rezerve kako same države, tako i općina, gradova, županija i svih ostalih korisnika, pa u 7. i 8. mjesecu razumno pripomoći gubitnicima u ovoj izvanrednoj situaciji. Još jedan, Boris Otošek, vlada i svaka županija moraju napraviti plan sanacije štete. Skinuti prirez, odreći se poreza na dohodak, radnicima, poslodavci moraju isplatiti bruto plaću, poljoprivrednike osloboditi poreze i PDV-a kako bi pokrenuli hrvatsku proizvodnju hrane. Turizam u takvim okolnostima
može preživjeti recesiju koja dolazi kao tsunami. Ostaje nam još samo 10 sekundi. Ministre, vi na kraju, spominje se osnivanje stabilizacijskog fonda težak otprilike milijardu kuna. Je li to točno? Ako je to točno, na kakvim postavkama ćemo on biti? Ko će ga voditi? Ko u njega ulagati? Vrlo kratko. Dakle, ono što je bitno reći, prvi set mjera sutra je na stolu. Predstaviti će ih premijer hrvatske vlade zajedno sa potpredsjednikom odgovornim za gospodarstvo. To je prvi set mjera. Razmišlja se već i sastanci su započeli. Analiziraju se kriteriji. Idemo i u drugu inicijativu. Dakle, u ovom trenutku poruka građanima Republike Hrvatske. Hrvatska je sigurna zemlja. Opskrba u ovom trenutku funkcionira. Kakvo će se stanje dogoditi sutra, teško je predvidjeti, ali stabilizacijski fond ili ne? Ali vlada u ovom trenutku radi sve da bi se na bilo koji način umanjio utjecaj i po život i zdravlje ljudi i životinje. Znači i fond? Bude li potrebno, da. Gospodo, hvala vam na pruženim informacijama. Pratit ćemo naravno razvoje situacije što u turizmu i na cijeloj gospodarskoj sceni. Poštovani gledatelji, vama hvala na pozornosti. Lijep pozdrav i laka noć.